Evo, možda prije svega da nas pitamo vezano za vaš dolazak danas u Požegu, isti lijep obljetnica. Da, 25. obljetnica HDZ-a, vrijedna obljetnica. Veselim se da sam tu u ovom pobjedničkom HDZ-u, dakle kompletan HDZ pobjednički, ali ovdje morate znati da smo nakon Čaglina potpuno, rekao bih, neutralizirali prisutnost SDP-a u vlasti, bilo općine, bilo gradova, dakle, u samoj županiji. Ovo je, kako možemo to tako reći, stranački što se tiče nas, čista županija. Izvrsno raspoloženje, izvrsna atmosfera i mislim da možemo ih proslaviti u 25 godina. Imate li kandidata za gradonačelnika, odnosno gradonačelnicu grada Zagreba, nakon ovih današnjih događanja smjene? Vidite, mi smo zadnja stranka koja, iako smo najjača stranka sad i u Zagrebu pojedinačno, koji bi htjeli ovu konfuznu, rekao bih, jednu situaciju košmara, s obzirom na to da je gradonačelnik u pritvoru, s obzirom na to da ne vidimo kako će se to riješiti. Ponavljam, mi smo zadnja stranka koja bi to htjela iskoristiti i kapitalizirati za sebe. Mi ništa u ovom momentu ne tražimo, mi tražimo da se sanira ova situacija i da grad funkcionira normalno i kvalitetno, jer građani previše plaćaju što prireza, što raznih poreza, da bi živjeli u gradu koji nije organiziran. Prema tome, naši će ljudi napraviti sve da ta organiziranost i da taj mir, rekao bih, ta jedna kolotečina u gradu Zagrebu bude cijelo vrijeme, dakle, na korist upravo naših građana. Prema tome, kad kažete imate li kandidata, najveća hrvatska stranka, najveća hrvatska stranka uvijek će imati svog kandidata, ali pitanje kad i u kojem momentu. U ovom momentu ne želimo, kažem, što bi rekli neki, ušićariti ili uloviti u mutnom. Želimo podržati jednu stabilnu situaciju i da grad funkcionira. Kako komentirate ove planove vlade da neke rezove radi po agencijama i zavodima i tako uštedi nešto, s obzirom da se nalaze u zadnjoj godini? Vlada nam je jako hitra, brza, neki stvari koje su se trebali sjetiti prije 3,5 godine, sjetili su se sada. Dakle, taj njihov potez koji, rekao bih, stihijski, ne zato što ne treba smanjiti broj agencije, nego što oni ne znaju koje će agencije smanjiti i kojom logikom, gledam u kontekstu imperativa koji imaju, a to je stvoriti i na neki način definirati ovaj paket reformi, reformski paket koji moraju prezentirati Europskoj komisiji. Ono koliko smo čuli, kako su krenuli već danas, su observacije takve da kažu da to ne ide u dobrom smjeru. Jel? Prema tome u svibnju ćemo vidjeti šta su oni uspjeli napraviti, ali gledajte, to je vlada u jednoj, rekao bih, padajućoj, silazećoj putanji. Ja ne znam što oni mogu ponuditi nakon 3,5 godine vlasti, mogli su sve do sad napraviti da su htjeli, bilo šta, mogli su zastaviti bilo kakav negativni trend hrvatskog gospodarstva, ništa nisu napravili. I sad kao što ste primijetili, rastrčali se po Hrvatskoj. Sad ih brine Petrokemija u Kutini, sad ih brine kako ljudi žive, sad ih, dakle, sad oni o valutnoj klauzuli pričaju, opraštaju dugove od kojih je samo iskoristilo nekoliko stotina ljudi zapravo tu mogućnost. Dakle, bave se populističkim mjerama i mislim da na jedan ružan način ulaze u kampanju varajući ljudi. Varajući ljudi, to nije ništa drugo. Varaju ljude, bave se ideološkim pitanjima, nas napadaju na jedan nekorektan način i to je naravno zadnji čin, te ne znam da li bih to nazvao komedijom ili tragedijom, zadnji čin u kojem oni definitivno gube sve što su imali, jel? Nikolo postavljaju. Da, dobro je.